skoro 30 godina Giant je zaposlio poznatog britanskog dizajnera Mike'a Burrowsa kako bi im pomogao dizajnirati novi revolucionarni cestovni bicikl. Plot Burrowsove i Giantove suradnje Giant Total Compact Road ili kako ga danas znamo Giant TCR. Karakterizira ga iznimno kompaktan okvir s malim prednjim istražnim trokutom i gornjom cijevi spuštenom prema dolje kao na MTB bicikli. Prednosti ovakvog dizajna bile su toliko velike da je nakon lansiranja 1992. godine sama svjetska biciklistička zajednica morala potvrditi njegovu legalnost u utrkama. Osim što je bio značajno krući i efikasniji od konkurencije, TCR je natjecateljima pružao daleko udobniju vožnju zbog jako izvučene cijevi sjedala. No, kakav je TCR danas, skoro 30 godina kasnije. Giant TCR Advanced 1. Kad god mi neko spomene trkači bicikl, uvijek ga zamišljam kao laganog, brzog, krutog i užasno neudobnog. Ono što me je Giant TCR iznenadio bila je udobnost. Ovaj bajk je lagan, krut, brz i udoban. Malo čudno, ali da. Kako je to Giant u stvari uspio napraviti? da daj traku. Da vam demonstriram uz pomoć ove jedne takozvane imaginarne linije. Ako povučemo imaginarnu liniju od sredine headseta pa do zadnje osovine sve ovo ispod naše imaginarne linije koja baš nije imaginarna zadužena je za brzinu i efikasnost to je skrutost bicikla bicikl da bi bio dobar trkači bicikl mora biti iznimno krut ako bacimo oko na ovaj donji dio bicikla on je cijelo mesna tjak down tube je dosta velikog promjera chainstayevi su isto dosta čvrsti i jaki a gornji dio bicikla je cijeli tanak, elegantan. Što to znači? Znači da je udoban. Cijev sjedala izvučeno, dosta jako van, zato što Giant ima svoj trademark sloping down top tube. Aj, sad to daj na hrvatski. Giant ima ovu gornju cijev, to je top tube koji gleda prema dolje. Ako pogledate konkurenciju, većina brendova su napravili ove sit steve, spustili su ih jako nisko dolje i time su dobili onda da zadnji kraj radi. Giant nije napravio to. Giant je cijeli ovaj top tube spustio prema dolje i time je dobio dosta izvučenu cijev sjedala koja je jako, jako puno fleksa. Zato je ovaj bicikl udoban. Osim toga, ako vas zanimaju tamo neke istraživanja koje sam ja malo proučavao, ona govore da većina vibracije koje osjetimo na biciklu dolazi s prednjeg kraja. I ono što je stvarno istina, ovaj bicikl jako štedi ruke. Kad sam ga usporedio sa svojom kvotom ili Karlovim Gustom, Ovaj bicikl je jako, jako štedio ruke, puno vibracije upio, oni nisu prolazili kroz moje ruke. Kako su to uspjeli napraviti? A, pretpostavljam da je za to zaslužna ova vilica koja je sa strane, ako pogledate, jako, jako uska, tanka. To znači da može fleksat. A opet ako je pogledate od ozgo, ona je dosta široka i čvrsta. Što smo s time dobili? Krut, lagan, brz i udoban bicikl. Vjerujte mi, ovaj bajke je udoban. Pa idemo dalje. Što se tiče aerodinamike, kod je te priča dosta jednostavna. Imamo TCR koji je penjački, lagani bajk, krut i efikasan, s druge strane imamo propela. Ovo nije aerobajk. Jedina neka naznaka aerodinamike može biti ova cijev sjedala koja je onaj teardrop shape, to jest u obliku suze koji je jako aer, aeroprofil. Ostalo, baš i ne ovaj down tube ne izgleda kao da voli rezati kroz rak. Ali to se meni stvari jako sviđa. Ako hoću, aerobaj, kupit Ako hoću efikasan, baj, kupit ću aerobike kako hoću. lagani i efikasan bajk, kupit ću takav bajk. Tako da oni bicikli između tom Nisam fan. Ono što mi se jako sviđa kod ovih high-end brendova da apsolutno sve komponente, osim ovih pogonskih dijelova, rade sami. Tako kod Gianta imamo Giantove kotači, Giantove gume, cijeli kokpit radi Giant, cijef sjedala radi Giant i samo sjedalo, dobro u ovom slučaju je Sele San Marco, zato jer je to moje sjedalo koje mi odgovara pa stavim na svaki bicikl koji dobim na test, ali inače čak i sjedalo radi sami. Apsolutno sve na ovom biciklu, osim pogona, radi Giant. Zašto je fora kad proizvođač radi apsolutno sve komponente? Zato što na taj način dobivamo jedan jako skladan bicikl, sve paše jedno s drugom, ono postiže se neka harmonija. Jedna fora stvar, po prvi put vozim cestovnjaka s diskovima. Da, ovaj bike ima diskove, postoji verzija bez diskova, Ovaj tu je s diskovima, zadnji sam uspio već malo <laughs> zacrveniti. Kakav je osjećaj voziti cestavnjaka s diskovima? Oni koče strašno jako, čak ponekad i prejako za mene. Napravit ću kompletan video usporebe rim i disc Nisam imao ni jedan problem do sad s njima. Radili su savršeno, kažem čak malo možda i prejako. I fora stvar. Ovakav bicikl s diskovima teži 8,2 kg, bez diskova 7,8 kg imamo 400 grama do pola kile razlike između bajka s diskovima i bez diskova. Ono što je dobro kod giant da nudi ovakav identičan model s diskovima i bez, a osim toga nudi verziju King of Mountain koja ima dosta lakši prenos. Ovaj bajk je full opremljen Ultegra grupom, od kočnica do pogona i oba mjenjača. I na ovom bajku je 52 36 Pogon i 11.30 kazeta. Meni se to jako svidjelo, inače na kvoti vozim race pogon i znam i nekad falit brzina. Pogotovo kad idem na učku, na kalnik, neka jako strma brda, zna falit brzina, s ovim bajkom sam stvarno mogao razvrtiti. Ako vam to nije dovoljno, postoji King of Mountain verzija koja ima 50.34 napred i 11.34 iza. S tim se možete popiti gdje god želite. Ono, vjerojatno, ide na Monteverest. E, za nekakvo malo žešće otrkivanje dobro dođe ona visoka krajnja brzina, jer često morate na spustu jako razvrtiti. Tako da za mene ovaj model, ali kažem, opet mi se svidjelo to da nikad nisam ostajao bez, bez brzina i uvijek sam ih imao dovoljno. Giant na svoje bicikle tvornički postavlja tubeless sistem. Jedno što vi morate napraviti je doliti unutra mlijeka. Ovo su 25 petice, znači 2,5 cm širine gume tubeless, pumpam ih na 6 bare. Mislim da to jako, jako doprinosi generalnoj udobnosti ovog bicikla. Znači kad spojimo ove gume, cijelu Giantovu geometriju, ovu dugu i fleksibilnu cijev sjedala, ovo je iznimno, iznimno udoban cestovni trkači bajk. Nemojmo zamijeniti trkače bicikle s onim endurance bicikle. Endurance bicikle su i dalje puno udobnije od ovog, ali za trkači bicikl ovo je iznimno udoban bicikl. Pa idemo se prebaciti na brojeve. 8,2 kg, da čega ja s ovim tankim ručicama mogu podići. 21 tisuća kuna. Full Ultegra grupa. Full karbon. Jedna stvar koja nije karbonska je stirer. Razlika je između ovog i onih skupljih modela je da imaju karbonski stirer. Masa okvira 820 grama, što je jako, jako malo. Kakav je usporedbi s konkurencijom? Pa ako uzmemo Trek Emondo za usporedbu, e onda u SL verziji ima okvir težine 1140 grama, ova je 820 grama, već na okviru smo uštedili jako puno. I sad ono što često čujem je usporedba ovakvih top brendova s nekim budget brendovima. Znači ono, za 21.000 kuna mogu dobiti Planet X Bikes, Dura i da, to je istina. Ono što je meni bitno kad kupujem bicikl on je onaj cijeli ukupni dojam. Što najviše utječe na dojam? To, su, to je okvir, to su kotači. Ako imate dobar okvir i dobre kotače, bicikla će se voziti lijepo. Nebitno bila to 105 petica ili Dura es, Čak i ona Sora na Revoltu je radila genijalno. Najvažnija stvar na biciklu je okvir prvenstveno. On, je, on mora biti krut, lagan, to znači da je brz, a s druge strane mora biti udoban. Tako da ako stavite na neki loš okvir dobre komponente, dobili ste apsolutno ništa. Zato sve te usporedbe s nekim Planet X brendovima, dobro, neću vređat Planet X, možda radi dobre bicikle, ali usporedba ovakvih high-end brendova i onih budget brendova je malo ne. Ako moram pronaći mano u ovom biciklu, onda je to definitivno integracija kablova na prednjem kraju. Konkurencija je kablove integrirala unutra u volan i lulicu, na on Giantu oni su još uvijek vani. S jedne strane to je loše, s druge strane to je ok zbog servisa. I da, radim recenzije Gianta zato jer mi ono daje bicikle. Ali ako mi date bilo koji drugi brend, vrlo rado ću napraviti recenziju bajke i testirat ga. Ako vam se video svidio, pretplatite se, šerajte ga, lajkajte, komentirajte, sve skupa. Idem, aj bok!